Kako uploadati i organizirati fotografije na vašem profilu? Fotografije možete uploadati na svoj i-pokloni profil i prije nego krenete u izradu fotoproizvoda. Odaberite Moje fotografije, odaberite postojeću ili kreirajte novu mapu. Pritisnite gumbić plus i odaberite fotografije koje želite uploadati. Spremite odabir i pričekajte da upload završi. Vaše fotke su sada spremne za korištenje. Uploadane fotografije možete rotirati. Tapnite na fotku koju želite rotirati, potom tapnite na gumb za rotaciju, te na kraju tapnite Primijeni. Na isti način fotku možete i obrisati. Tapnite na fotku koju želite obrisati, potom odaberite ikonu kantice, te na kraju tapnite Primijeni. Redoslijed fotografija možete promijeniti tako što tapnete na fotografiju, povučete je na željeno mjesto i odaberete zeleni gumb Primijeni.